neke stvari su za četiri oka tako će i ostati, ali nije počelo jučer. Je li vam bio nekog stranca? Znao je onaj tko je trebao, a sve kolegice i kolege su potpuno svjesne da postoje odluke koje moraš donijeti i provesti na ovakav način. U krajnjoj liniji to je i nešto što ide sa funkcijom. A koalicijski partneri... Sami sebe nekako ponizili, stavili drugi plan, priznali da vi niste kandidat za predsjednika. Ja sam prije malo manje od mjesec dana rekao, svatko od nas u ovom izbornom procesu mora biti spreman svoj ego staviti sa strane. Svatko. A kada govorim drugima, onda moram prije svega krenuti od sebe. Isto tako sam rekao, i ne bježim od toga, i mislim da je ovo izuzetno važno, da u ovom trenutku, na ovim izborima, koji više nisu izbori u demokraciji, nego izbori za demokraciju u Hrvatskoj, moramo napraviti ono što nam jamči najbolji mogući rezultat. A Hrvatska ne može ići dalje bez da se HDZ makne. To je naprosto nemoguće. To je jedno s drugim u kontradikciji. HDZ na vlasti i napredak Hrvatske ne idu u jednu rečenicu. I u tom trenutku sve ono što doprinosi tom cilju, da Hrvatska bude bolja, da građani ove zemlje žive bolje, da građani ove zemlje ne osjećaju susramlje kada moraju gledati onu snimku Ivana Turudića kako laže, Plenkovića kako se sramoti sa svojim besramnim lažima, napadima na institucije, Frka Petešić koji piše državnom odvjetništvu kako će postupati u pojedinim predmetima. Ovo je izvanredno stanje, ljudi. Ovo je izvanredno stanje. I građani to razumiju. Ja ih pozivam da izađu na izbor. A da li ćete vi reći da sam sebe ponizio ili ne, iskreno, svejedno mi je. Ja sam napravio ono što sam morao napraviti sa ciljem da Hrvatska bude bolja.